Delegaciji Vojske Srbije koju su činile starešine sa Vojne akademije, kadeti i pitomci Vojne gimnazije, koje je trebalo da prisustvuju obeležavanju Dana jasenovačkih novomučenika, zabranjen je ulazak u Hrvatsku. Poseta je, kako navode u Ministarstvu odbrane, bila najavljena, a vojnici su zaustavljeni, zadržani i pretreseni. U dokumentu u kojem se navode razlozi za odbijanje ulaska, naznačeno je da delegacija nema odgovarajuću dokumentaciju kojom bi opravdali svrhu i uslove svog boravka, kao i da nisu dostavljeni na uvid dokazi za putovanje iz drugog razloga. Posle svega oglasio se i ministar odbrane Hrvatske, Damir Krstičević, rečima da ovo nije više 1991. da srpski vojnici mogu ulaziti u Hrvatsku kad žele. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, novinar i publicista Ratko Dmitrović. Gospodine Dmitroviću, dobar dan i vama. Dobar dan i pozdrav onima koji nas gledaju. Na ovu opasku ministra odbrane Hrvatske Krstičevića, ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin istakao je da on treba da razume da ovo nije ni 1991. ni 1941. godina, da više ne važe rasni zakoni iz NDH kada se branilo Jevrejima i Srbima da se slobodno kreću. Kako ste vi videli zabranu ulaska u Hrvatsku delegaciji Vojske Srbije? Srpska vojska je na prostor današnje Hrvatske ulazila dva puta. Jednom u finalu Prvog svjetskog rata i drugi put u finalu Drugog svjetskog rata, oba puta kao oslobodilačka vojska. Ja neću da kažem da se nadam i priželjkujem, niti sačuvaj Bože da želim nekakav rat, posebno je veliki rat, ali mislim da srpska vojska više neće imati nikada tu oslobodilačku ulogu koju je imala, a koju očigledno je i Krstičević i njemu slični vrlo dobro znaju i shvataju i menjaju predznak. U hrvatskoj politici je inače manir, ona se sastoji od toga, ne samo u odnosu prema Srbima, od menjanja predznaka. Oni su promenili predznake na svemu čemu su mogli, a u historiografiji Hrvatskoj su falsifikati kakve ne beležimo nigde u Evropi. Mi naravno nemamo vremena, ja bi sad mogao da iznesem ovde pa nekoliko desetina primjera koji bi osnažili ovo što ja govorim, ali u ovom slučaju se radi o svesnoj provokaciji i ništa ja tu novo ne govorim, ali mora da se konstatuje jer razgovaramo o tome. Hrvatska koja ne dozvoljava, a nikakve zle namjere sa srpske strane nije bilo i to im je rekao u oči Puhovski Žarko preksinoć na N1, ja mislim njihovoj ispostavi postaji, što bi oni rekli u Hrvatskoj, kada je rekao ako su zaista Srbi imali odnosno rekli da će ostaviti te uniforme na granici i da idu jednostavno u civilu gore, a vi ih niste pustili, vi ste napravili grešku, to se tako ne radi. Ali ne, oni moraju da pokažu da treniraju strogoću, da drže pacifikovane Srbe u Hrvatskoj. Srbi u Hrvatskoj su, to je njihova definicija i to je definicija rata iz koje izlazi sve i odnos prema Srbima. Srbi su dakle agresori, Srbi su građani drugog reda, šta god da im napravite, imate pravo, pa gospode Bože, mislim, to su ljudi koji su na zajedno sa ovima iz Srbije napadali, palili i tako dalje. To je taj odnos koji je u sve što se događa u okviru nečega što se zove proustaška i neoustaška država. Ja sam i udebljao i posedeo 3 decenije pričajući, izmenio se kao što se i drugi menjaju, ali mnoge nisam uspio da ubedim da je to proustaška država od 90. godine. Hrvatska je dakle država koja je napravljena na temeljima nezavisne države Hrvatske. I to isto treba možda malo više vremena, ali nadam se da ćete otvoriti i ono pitanje Kolinde Vesele. Porazgovarat ćemo nešto kasnije o tome, ali evo, govorili ste o tom menjanju predznaka. Predsjednik Srbije nije želeo da komentariše taj incident koji se desio, ali je rekao da razume da Hrvati ne žele da se prisjećaju svoje prošlosti u Drugom svjetskom ratu. Sad citirat ću ga. Kaže, bolje da ne komentarišem izjave koje sam čuo u Poljskoj. Postojala su samo 2 nacistička režima u Evropi. E sad, prokomentarisat ćemo to što je bilo u Poljskoj, ali me interesuje šta Hrvatska pokušava. Da li je ovde posredi pokušaj revizije istorije? Oni to rade stalno. Jesmo došli na Kolindu, Bože mi prosti, jesmo? Možete, slobodno. Dakle, ta pojava ima 2 nivoa posmatranja. Dakle, samo da preciziramo, kad ste već spomenuli Kolindu, da bi gledaoci znali, njena izjava u Poljskoj na obeležavanju godišnjice početka Drugog svjetskog rata bila je da je hrvatski narod srazmerno broju stanovnika najviše doprineo borbi protiv fašizma. Da, u bloku antifašističkih naroda da je on dao najveći doprinos. E sad dajmo mi ovako. Ja mislim da imamo vremena. Koji su to antifašistički narodi u Drugom svjetskom ratu? Kad bi nekoga pitao da kažeš koji su, on će pa cijela Evropa. Nije tačno. U Drugom svjetskom ratu Evropa ćuti snom mrtvaca sve dok ruske snage ne krenu ovamo, a i oni su ćutali dok Hitler nije došao pod Moskvu, i dok Amerikanci se nisu iskrcali na Normandiji. Koje mi to borbe u Evropi imamo protiv Hitlera? Gde? Imamo lude Srbe, koji se digli odmah 1941. godine, i prvi grad u Evropi koji je oslobođen od Hitlerove vojske je Loznica, koga su oslobodili, gle, čuda, četnici. Tada i kasnije do 1945. godine jugoslovenska vojska u otadžbini. Vodio je to oslobađanje, tu akciju vodio major Misita, Veselin Misita. Sve se zna. Samo istini treba pogledati u oči. Šta god ko rekao, da ne bi sad neko rekao, slučaj Ratko je četnička porodica, ne, Ratko je sva partizanska porodica. Svi moji su nosili spomenice, narodni heroji, heroji, zasluga, imam hrpu medalja, svi partizani. Ali ovo je istina. Dakle, imamo mi, Srbi, imamo dva antifašistička pokreta. Na severu Grčke postoji snažan pokret i postoji takozvana armija krajova u Poljskoj i imamo 44. Varšavski ustanak i ničega drugog nema. Pokret otpora u Francuskoj ne postoji, to je izmišljeno. Oni su krenuli, Charles de Gaulle je pobegao u London i otuda se obratio Francuzima i rekao nemojte da vodite akcije protiv Nemaca jer ubijaju ogroman broj civila, i to je stalo. Dakle, nema antifašističkih naroda, njih ima deklarativno. Srbi su apsolutno antifašistički narod. Ako postoji, to su oni. Antifašizam u Hrvatskoj je antifašizam srpskog naroda do 1943. godine, do kapitulacije Italije u 9. mesecu, u septembru, odnos snaga, nacionalno gledano, a ja sad ovo citiram i arhive zagrebačke i beogradske i ljude koji su ostavili iza sebe sećanja i knjige od Slavka Goštajna preko političkih komesara, komandanata i tako dalje. Taj odnos je bio otprilike 90% u korist Srba, 7% Hrvata i ostali su onih 3%. To su 7. Banijska moja, 8. Kordunaška, Slavonska brigada, Ličke i tako dalje. A čemu onda ova izjava? Zato što se oni stide onoga što je bilo. Oni su imali tu državu. Pokušavaju da naprave reviziju. Oni se stide te države prema Evropi i svetu, ali se unutra, ne mogu reći ponose, ali unutra nemaju ništa protiv te države. Inače, ne bi radili to što rade. U Hrvatskoj postoji vrlo, vrlo blagonaklon odnos prema NDH, prema ustaštvu. Mi danas imamo, ajde u najkraćem, ulice koje nose imena ratnih zločinaca od Mile Budaka pa nadalje. Mi imamo nešto što, ovo ću sad reći sa velikim zadovoljstvom jer se to ne zna, ja mislim da se to dosta samo jednom rekao u javnosti. Od 1993. godine svi koji su bili u ustašama i domobranima u Hrvatskoj imaju penzije. Da li vi to znate? Dakle, svi koji su bili u vojsci Ante Pavelića imaju penziju, ima ih još živih, s tim da je u periodu od nekoliko godina oni koji su bili partizanima nisu imali penziju, su imali smanjeno do 30%. Sljedeća stvar. To je jedina država. Kako to u Evropskoj uniji toleriše? Zato što Evropska unija nije antifašistička. Da jeste antifašistička, ona bi reagovala, rekla ovo ne može. Koji to narod je u Evropi? Ajde, otvoreno da razgovaramo. Nemo da se vređamo. Koji je narod u Evropi antifašistički, osim Srba i delova grčkog naroda i delova poljskog naroda i Rusa, naravno, kad su ušli snažno, kad su bili napadnuti, kad su je odbacili, pobjedili na Staljingradu i krenuli prema Berlinu. A zašto onda u Poljskoj nije bilo predsjednika Rusije? To je pitanje zbog čega, to je dobro pitanje zbog čega, ali isto tako je pitanje zbog čega je na obeležavanje 60 godina sloma fašizma Rusija pozvala Hrvatsku i njenu predsjednika, nije pozvala Srbiju i njenu predsjednika. To su ti odnosi velikih sila, odnosi koji su uslovljeni interesima, malim igrama, velikim igrama, plaćanjima, malim, velikim novcem. Dakle, svega tu ima. Tu ne možete očekivati, u međunarodnom pravu ima svega, samo nema prava. I tako stvari stoje. Ali da nastavim ovdje oko Kolinde. Dakle, tu ima dva nivoa posmatranja. Njena tvrdnja, odnosno što ste vi citirali, stav. I, da, ima dva nivoa. Jedan je u Hrvatskoj, kako su reagovali, a kako su reagovali Srbi van Hrvatske. Srbi u Hrvatskoj nisu reagovali. To je vrlo znakovito što bi rekli u Zagrebu. Zašto? I strah. Oni su njih doveli u situaciju da oni ne smiju da kažu da su bili antifašisti. Do te mere antifašizam omržen u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je srušeno 3.500 spomenika i spomen obeležja antifašističke borbe. 3.500. Nijedan novi nije podignut. Ali je podignuto mnogo spomenika ustaškoj borbi. Imate u Splitu, maltene na rivi, HOS-ovi piše za dom spremni. Imate svake godine obeležavanje gdje se oni postrojavaju, HOS-ovci ustaše, i uzvikuju, i to je vlada na čelu sa Plenkovićem rekla da je to dozvoljeno, jer su oni kao po tim usklikom i borili u domovinskom ratu. Dakle, u Hrvatskoj imaju problem sa onim što je Kolinda rekla, jer kao Kolinda ne može da kaže na jednom mjestu jedno, na drugom kaže drugo. Kad ode u Izrael, onda govori kako su bili antifašisti, Hrvati kad ode tamo, a kad dođe ovdje u Zagreb, onda primi, ne znam kako se zove onaj desničarski list, Narod, hrvatski Narod se zove, ne znam kako se zove urednik, gdje ga primi i kaže njemu, mislim, to sve najgore o antifašizmu, o Srbima, o Thompsonu, da je to divan pevač, da ona ne razume zašto ljudi se protive uzviku za dom spremni, kad je to stari hrvatski pozdrav. A ista ona je 10 mjeseci pre toga izašla u javnost, ako se neko seća, i rekla ja se izvinjavam, za dom spremni nije stari hrvatski uzvik iz opere Zrinski, vidjela sam libreto, to su mi krivo rekli, ne, to je ustaški pozdrav. Da bi sad ponovo rekla ovo. E sad, nema ništa gore od pijene žene. Ona je u Kninu, da li pije stalno ili pije povremeno, nemam pojma, ali to je ne određuje i ne opravdava. U Kninu je ona bila onako dobro pod alkoholom kad je pevala i govorila kako je žao što nije uzela pušku u ruke 1991. i svašta je tu bilo. Onako jedna tragikomična, jedna operetska pojava. Da li je to sve u svrhu negde predstojećih izbora? Kad god se približe izbori u Hrvatskoj uvek krenu... Nije tačno, Oliver. To je jedna od floskula koja se provlači gore manje nego ovdje u Beogradu. Mi stalno tražimo nekako opravdanja za ustašluk u Hrvatskoj. Dakle, ovdje u određenim krugovima, dakle, da ja ne okolišavam, demokratske stranke, NUNS-a, nevladinih organizacija, tu se uvek kažu, ma to su pojedinci, to je predizborna kampanja, pa ta predizborna kampanja traje 30 godina. Gore neprekidno se događa. Pupovac je rekao da su oni u 1918. godine registrovali 1200 napada na Srbe i raznih ugroza, kako kažu Hrvati. I sad su valjda odlučili da idu da objavljuju, kad god se šta pojavi, oni će da objavljuju to, iznose u javnost. Ali da završim, ono nisam zaboravio. Dakle, oni njoj zameraju u Hrvatskoj samo to što ona na jednom mjestu govori jedno, na drugom drugo. I kao ne može to predsjednik, to je neozbiljno, ali niko ne spominje suštinu. Dakle, to je velika laž koja nije ekskluzivno Kolindina. To je prvi put javno sa tako visokog mjesta rekao Ivo Josipović, dok je bio predsjednik. Hrvati su narod koji su dali najveći doprinos antifašističkoj borbi. To je rekao Ivo Josipović, levičar takozvani. I niko nije reagovao ili nije reagovao na taj način, i sad zato što je to rekla Kolinda. Tu nema razlike velike po pitanju Srba i Hrvata. Ali onda dolazimo do, izvinjam se što vas prekidam, dolazimo do toga da 100 puta ponovljena laž postaje istina. Apsolutno, Olivera, pa nema, to se zato i radi. Dakle, nema tu velike razlike u stavu prema Srbima i antifašizmu među takozvane levice i takozvane desnice u Hrvatskoj. Desnica nije takozvana, to je ustaštvo, a levica je takozvana jer nije prava levica. I sad gledajte, pre mjesec dana u Evropi, da li je to bilo u Austriji, negdje održan je mini festival žanrovskog filma. Između ostaloga, jedna kategorija je bila partizanski film. Iz Hrvatske je bio zastupljen Anton Vrdoljak, nesporno veliki režisir, čak i glumac solidan, sa 2 filma. Jedan se zove Kad čuješ zvona, a drugi se zove U gori raste zelen bor. Ako nekoga ne mrzi, imate na YouTube-u, otvorite i pogledajte ta 2 filma, sjajni filmovi. O čemu oni govore? To su pošteni filmovi. Oni govore o ustanku u Hrvatskoj na prostoru moje Banije, gdje sam ja rođen, i delimično Korduna, ali samo taj pogranični deo. Rađeni su, on je pisao scenarij, po ratnim dnevnicima Ivana Šibla. Ivan Šibl, koji je bio partizan, nesporno komunistički kadar, koji završava u Maspoku, opet jedna posebna priča, dodatna, ali nemamo vremena. I jedan film je, nije iz ovoga kruga, zove se Signali nad gradom, koji je rađen po scenariju Vječeslava Holjevca. on je gore negde Kordun ili Lika, kasnije je bio gradonačelnik Zagreba. Dakle, ova dva filma, ta dva filma su krajnje korektna i poštena. Oni govore o hrvatskim kadrovima, komunističkima, koji dolaze na Baniju i kanališu ustanak koji tamo već su digli ovi moji Srbi i kanališu taj ustanak u smeru, oblikuju ga u smeru kako njima odgovara. Taj ustanak tamo jeste bio antifašistički, antiustaški, Nemaca tamo nije bilo, dakle ovi su moji digli se da brane, oni pale sela, sve on to prikazuje. To je sjajno urađeno. I pošteno s te strane. Dakle, ako neko hoće da vidi ko je bio većina u početku, apsolutno i do 43. onda neka pogleda ta dva filma. U gori raste zelen bor i kad čuješ zvona. Jednom igra glavnu ulogu Boris Dvornik, u drugom igra Palevojšić. Bližimo se negde kraju emisije. Voleo bih da porazgovaramo o odnosu Hrvatske države prema Srbima. Rekli ste tokom emisije da su Srbi tamo uplašeni. Strasti u regionu uzburkao je nedavni napad maskirane grupe huligana. U jedan kafić u okolini Knina su upali. Tamo su navijači gledali fudbalski meč između Crvene zvezde i Young Boysa. Dakle, kakvu to poruku nosi, kakvu ste reakciju države Hrvatske očekivali? Ja nisam očekivao nikakvu, apsolutno, jer znam ko je na vlasti i šta misle i šta mogu da urade. Ja sam više želeo nego što je bilo realno da očekujem. U politici je preduslov svakog razumevanja prihvatanja realiteta. Onaj ko radi suprotno, taj bolje da se ne bavi politikom, niti da radi u njoj, niti da je posmatra i ocenjuje sa strane. Nisam ja očekivao ništa, ali tu dolazimo sad do jednog pitanja. Da li je Hrvatska u ogromnoj većini proustaška ili nije proustaška? Neko će da kaže, ja mogu da se složim s tim da kaže, postoji ta jedna Hrvatska koja je protiv ustaštva, koja ne može da podržava sve to, ali onda ide pitanje zašto ona ćuti? Gde je ta Hrvatska? Zašto je ta Hrvatska zaključana iza vrata? Zašto ta Hrvatska ima selotejp na ustima? Zbog čega se ne oglašava? Ja nisam očekivao da u ta sela u Dalmatinskoj Zagori dođe Plenković, što bi bilo normalno, ni da dođe njegov ministar Božinović, kako se zove, policije, što bi također bilo još normalnije, ali bi prvi snažan pokazatelj da Hrvatska nije ustaška i nije proustaška i nije antisrpska bilo sljedeće, da je gore došlo u to selo, pred onu gostionu, 100-150 poznatih Hrvata, bar pola da bude poznatih Hrvata, glumaca, političara, pevača, dakle iz show biznisa, iz sporta, ne znam otkuda, uglavnom, odnosno apsolutno Hrvata, i da dođu da kažu ovo ne može dalje, ovo je sramota. Hrvatska ne može da opstaje na mržnji, Hrvatska ne može da napreduje. Hrvatska nema nikakvu šansu, mada Igor Mandić tvrdi i kaže, tu nema dilema, taj projekat je propao. Projekat nove Hrvatske države, kaže, propao. To se vi ne vidite, kaže, ja vidim. Da li to ikada može da se promeni? Ne. To može da se promeni samo u ovom slučaju da krenu masovni otpori naroda, hrvatskog naroda, i kaže mi nismo ustaše i nećemo da ovo se doživljava pred našim, odnosno događa pred našim očima. Ovo ne može više ovako. Naša deca su zatrovana. Kako dete od 16 godina izvikuje, nosi kapu sa U, izvikuje ubi, ubi Srbina. Zbog čega? On ne zna jadan ništa, on je zadojen mržnjom. I onda vraćam na Keruma Željka, bivšeg gradonačelnika Splita, u emisiji HTV-a kod onog Stankovića, kad ga Stanković pitao da li bi dali sestru ili ćerku za Srbina ili Crnogorca, kaže ne. Zašto? On ćuti, kaže, pa tako smo odgojeni. Dakle, to je savršena definicija. Može li to da se promeni? I ne može da se promeni, osim ako mene ne demantuje nešto tako veliko da počnu masovni otpori i da kažu ne može ovako dalje, ovaj narod nama ništa nije kriv, ovaj narod ako smo imali problem, imali su i oni sa nama od 41. do 45. kad smo pobili pola miliona. I da su Srbi čak i završili agresiju, a ne može kako moj otac mogu da izvrši agresiju na sopstvenu kuću. Kad je tamo 300 godina su grobovi moji, 400 godina, i 3 manastira velika u Dalmatinskoj Zagori su napravljena pre Kosovske bitke, što ruši teoriju da su Turci nas oterali gore i tako dalje. Ali ne može, i s tim završavam, Hrvatska državotvorna ideja je nikla sredinom 19. veka na antisrpstvu. Naravno i negativnom odnosu prema Ugarskoj i prema Austriji, ali na antisrpstvu, i to je do danas. Oni misle ako skinu antisrpstvo i odreknu se toga, da neće imati državu. Gospodine Dmitroviću, hvala vam što ste bili gost Televizije O2. Hvala i vam. Gledali ste Fokus, ostanite i dalje uz O2. Prijatno.